Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate Vijesti televizije Jadran. Danas su u Banskim dvorima svečano popuštene COVID mjere. Stožerovi čelnici, poput hollywoodskih junaka blockbustera, koji je srušio rekorde gledanosti, skinuli su maske i najavili kraj filma koji je trajao preko 2 godine. Pomalo smo sjetni. Sjeta ne, ali sujeta da. Odavno caruje u Splitskoj Banovini. I kad su mislili da konačno sve klizi ko podmazano, zapelo je. Gradonačelnik se dogovarao s klubovima, sastavili su listu točaka za sjednicu, sve je bilo kao u nekom snu i puf. Nakon sastanka, predsjednik Splitskog vijeća sazove sjednicu za 3 tjedna. Ko će izdurati ta 3 teška štajuna? Gradonačelnik je opet ljut, a to nije dobro. Prkića je popularno prozvao žetončićem HDZ-a. Ne znam zašto je napravio nešto što ide isključivo na ruku HDZ-u, kaže Puljak, i dodaje kako ne zna kako je došlo do ovog obrata. Odgovor možda zna pokojni Kopernik. Puljak sutra, kako kaže, daje ostavku, te postaje kandidat za gradonačelnika i sveučilišni profesor. Dakle, sve ostaje u okviru znanosti i političke empirije, ako takva u Splitu uopće i postoji. Slijede vijesti dana. Splitski gradonačelnik najavio čin svoje ostavke u petak. Dalmatinci debeli, puni šećera i visokog tlaka. Na Gripama održana komemoracija povodom smrti velikana Petra Skarsija. Kao što smo prethodno izvijestili, temeljem odluke predsjednika Splitskog gradskog vijeća Jakova Prkića od jučer popodne da sazove iduću sjednicu 26. travnja, to je za 3 tjedna, reagirao je na izvanrednoj preskonferenciji splitski gradonačelnik Ivica Puljak, koji je tom prilikom izjavio. Jučer je do kasnih popovdnih sati predsjednik gradskog vijeća gospodin Jakov Prkić zajedno sa službenicima grada, sa zamjenikom i sa mnom spremao materijale za sjednicu gradskog vijeća, koja se po dogovoru trebala održati idući tjedan. On je vrlo naglo, samostalno, bez dogovora s bilo kim, promijenio tu odluku i sjednicu gradskog vijeća zakazao tek za 3 tjedna. Ne znam zašto se to dogodilo i zašto je napravio nešto što ide isključivo na ruku HDZ-u, u pokušaju da se svi izbori ne dogode na isti dan, a mi bi zaista htjeli da se svi izbori i za gradonačelnike, i za gradsko vijeće, i za Kotare dogode u isti dan, jer je tako najbolje za građane Splita. Nas ovo ne iznenađuje. Biće još opstrukcija svega ovoga i dalje stojimo na tome kako ćemo sutra dati svoje ostavke. A ja pozivam građane grada Splita da gledaju kako se ostali politički akteri ponašaju u svemu ovome i u skladu s tim odluče koga će podržati na idućim izborima. Ja sam se pitao, s obzirom da je to odluka koja ide na ruku HDZ-u, zašto je došlo do tako naglog obrata? Zašto je sve nas držao do kasnih popodnevnih sati da se stignu rokovi za idući tjedan, a onda je naglo promijenio odluku? To mi zaista nije jasno, zaključuje Puljak. Tijek političke krize u Splitu prokomentirat će naša gošća dana, a to je Kristina Vidan, predsjednica stranke Pametno za Split i Dalmaciju. Poštovani gledatelji, Kristina Vidan, predsjednica Pametnog za Split i Dalmaciju, Splitska gradska vijećnica već 6 godina. S nama je u studiju. Gospođo Vidan, dobrodošli. Dobar dan. Što drugo reći? Turbulentno, burno, eksplozivno, sve. Dakle, splitska politika u svojoj raskoši. Cvjeta proljeće, cvjeta raskoš splitske politike, a to je da se niko s nikim ne slaže, svi se nešto kontreštaju i tako da je nikome ništa nije jasno. Pa evo, krećemo od te famozne sjednice Splitskog gradskog vijeća za koju, evo, gospodin gradonačelnik koji je danas i sazvao preskonferenciju, to smo vidjeli, tvrdi kako, evo, jučer su se svi dogovarali, partneri tehnički su se dogovarali da to bude idući tjedan i onda odjedanput predsjednik gradskog vijeća odluči da to bude za 3 tjedna, odnosno 26.4. Kakva je magija tog 26.4. i kakva je magija ta 3 tjedna? Pa mislim da magije nema. Dakle, predsjednik gradskog vijeća po tom pitanju ima
pravo odrediti kad on smatra da je najoptimalniji datum. Kolega Jakov je mene kontaktirao i rekao je da je on razmišlja da ipak sjednicu stavi iza zapravo ovih uskršnjih i proljetnih praznika koji su pred nama i da na neki način da svima u vijeću neko vrijeme da promisle o cijeloj situaciji u kojoj smo se našli i da jednostavno možda hladnije glave sve to skupa se odradi, a uz to postoji mogućnost da još neke stvari koje čekaju i koje nažalost će biti odgođene ovom situacijom za 6 ili više mjeseci budu stavljene na dnevni red i odrađene, poput recimo okvira za financijskog okvira za rad kazališta koja je uvjet da se raspiše natječaj za intendanta u zakonskom roku. Ima čitav niz tih detalja koje bi evo možda u ova 3 tjedna se mogle pripremiti i dodati ovom dnevnom redu te u konačnici biti odrađene. Tako da ima više razloga koji su po meni doista dobri razlozi da se sjednica odgodi. I sad, po vašem mišljenju, sve te točke zapravo bi trebale biti na sjednici 26. četvrtka ili više manje sve te točke koje su jako važne. A što je onda sa ovim ostavkama i tako dalje? Ljudi to ne razumiju. Hoće li ostavke biti prije? Hoćete li donijeti sve te odluke pa onda dati ostavke? Što je konkretno u vašem slučaju, dakle, vas kao pametno za Splitu danas? Pa ovako, mi smo znači na svojim stranačkim tijelima donijeli odluku da ja i Jakov u ovom trenutku nećemo još uvijek davati ostavke, nego ćemo pričekati kako će se razvijati situacija, jer su zapravo po tom pitanju je sve na HDZ-u i na centru. Oni imaju potreban broj vijećnika da bi se njihovim ostavkama vijeće raspustilo. Mi nismo ničim doveli do ove situacije, nismo sudjelovali u tom cirkusu. Cijelo ovo vrijeme smo surađivali i dogovarali sve stvari koje su dolazile na vijeće, koje su se radile izvan vijeća, pa ne vidimo razlog zašto bismo mi bili ti kojima je dana neka uloga u ovom igrokazu i koji bi eto to odradili na traženje gradonačelnika. Mi još uvijek zapravo ne vidimo nikakvu dobrobit za grad, niti za građane od svega što se događa. Da, gradonačelnik je vrlo oštro danas na preskonferenciji reagirao prema toj odluci. Čak vas je nazvao da ste HDZ-ovi žetončići i da zapravo od toga interes ima samo HDZ, kako vam rekao, dakle od te sjednice koja će biti za 3 tjedna. Kako komentirate to i kako komentirate da se iz ove izjave može iščitati da se gradonačelniku na neki način ili žuri ili jednostavno mu ne odgovara taj datum iz nekog razloga? Kako zapravo to se komentirate? Pa, znači, prvo to ne stoji da to odgovara HDZ-u, odnosno ništa više HDZ-u ili bilo kome drugome, jer se neće promijeniti niti datum izbora za mjesnu samoupravu pomicanjem sjednice, niti datum ukoliko dođe do izbora za gradonačelnika i za gradsko vijeće. Oni se, bez obzira da li je sjednica idući tjedan ili je 26. četvrtog, mogu sazvati istog datuma, tako da se time ništa ne mijenja, samo se daje vrijeme svim aktivnostima da zapravo još razmisle o najboljem načinu kako to riješiti u korist građana i u interesu grada. Naravno da je gradonačelnik u interesu, pošto je ovo bio jedan šokantan potez, da to što prije napravi tako da ljudi što manje razmišljaju i da što manje ljudi dođe do prave pozadine ove cijele situacije, a ne smijemo zaboraviti od čega je ona krenula, a ona je krenula zapravo od situacije sa njegovim dogradonačelnikom koju on očito nije znao kako riješiti, pa je izazvao jedan, ajmo reći, antišok potez u kojem i on i dogradonačelnik daju ostavku i na taj način skreću pozornost sa onoga da, ali zapravo interesantan je taj moment gdje na neki način gradonačelnik koji daje ostavku, a uzmemo obzir da je on izravno biran kao organ najviše izvršne vlasti u gradu Splitu, dakle izabran je izravno od građana, na neki način potencira i cijelo vrijeme traži ili ustrajava u traženju da predstavničko tijelo, a to je gradsko vijeće, također da ostavku, a zapravo gledajući realno ta dva organa vlasti u Splitu nisu nužno povezani i nemaju nužno jedni s drugima posljedice. Zašto gradonačelnik toliko inzistira i na ostavci vijeća?
Pa to ćete morati pitati njega, ali evo, kažem, to je ta situacija u kojoj on podiže zapravo cijelu priču na nekakvu borbu protiv HDZ-a. Međutim, ta borba je već dobivena prije 10 mjeseci. Su zapravo stranke koje su sada činile većinu, pobijedile HDZ i Keruma, formirale su vijeće i krenule raditi. Kažem, on je problem, prvi veći problem na koji je naišao u toj našoj suradnji, je riješio davanjem ostavke. Pa evo, neka vam on objasni zašto sada taj problem koji on nije znao riješiti prebacuje na gradsko vijeće, odnosno traži da gradsko vijeće zbog njegovog problema da ostavku. Kakav je nivo povjerenja u ovom trenutku između Pametnog za Split Dalmaciju i Centra, odnosno između vas i gradonačelnika Puljka? Pa ja moram priznati da do ove situacije sa dogradonačelnikom mi zaista nismo imali nikakvih problema. O svemu smo se dogovarali, razgovarali, nije da smo se 100% u svemu slagali. Nismo bili poslušnici, ali sve smo na kraju ipak uspjeli dogovoriti. Da, i na kraju kako biste ocijenili zapravo rad, evo, od 1 do 5 ili od 1 do 10 rad predsjednika gradskog vijeća i s druge strane gradonačelnika? Pa ja mogu reći da što se tiče predsjednika gradskog vijeća ili koji je moj stranački kolega, ja mislim da zaista će se sve stranke koje su sudjelovale u ovom sazivu gradskog vijeća složiti da je on bio odličan predsjednik gradskog vijeća i svi su bili jako zadovoljni sa njegovim radom i to su isticali čak i članovi oporbe. Eto ga, gradonačelnik od 1 do 10. Pa što se tiče gradonačelnika, ja mogu reći da su zaista neke stvari pokrenute. Međutim, da na neki način mi se čini da tu nedostaje jedne političke zrelosti u smislu dogovaranja i pregovaranja sa partnerima, jer stvari o kojima, koje njemu nisu odgovarale su stavljane pod tapet i evo, to je problem koji se neće riješiti ovim izborima jer će on ostati i za idući saziv ukoliko dođe do novog gradskog vijeća. Isti će se problemi javljati jer će se morati dogovarati s partnerima. I za sam kraj da definiramo jednu stvar, a to je zapravo taj famozni datum koji je na neki način isprovocirao danas gradonačelnika, taj datum 26.4. Naime, taj datum ipak je ingerencija i opis posla predsjednika gradskog vijeća. A on praktično može napisati datum na kraju krajeva bez obzira na sve razgovore, dogovore i tako dalje, ipak na kraju on donosi odluku kad je taj datum. Je li tome tako? Da, znači predsjednik gradskog vijeća, kao što je i napravio, on odlučuje koji je zapravo najpogodniji i najpovoljniji datum, znači, za održavanje sjednice. Znači, gradonačelnik, nego to odlučuje, zapravo to je ingerencija predsjednika gradskog vijeća, čisto da budemo načisto i s tim. I niste žetončići HDZ-a, je li tako? Pa definitivno, nismo, mislim da to nikome ne trebamo objašnjavati, mi smo tu već dugi niz godina i mislim da je to svima jasno. Ajde, sa što se priča, pa ja vas se zahvaljujem. Ako ste već žetončići, budite Bitcoin, oni sad rastu, ne reklamiramo nikoga. U svakom slučaju, zahvaljujem se na ovom razgovoru i naravno, čekamo 26.4. Jer postoji možda, evo, za sam kraj mogućnost da se ipak dogodi da sjednica na neki način bude prije izazvana nekakvim izvanrednim okolnostima, možda većim brojem ostavki koje mogu biti urudžbirane. Teoretski. Znači, može se samo desiti da sjednica ne bude održana. Znači, ako do 26.4. 16 vijećnika preda ostavku i one postanu pravomoćne, u tom slučaju se nećemo moći sastati, odnosno neće biti kvoruma za održavanje sjednice i samim tim će vijeće prestati postojati. Da, znači to je još jedna od opcija. Tako je. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledatelji, nastavimo dalje s vijestima. Nacionalni stožer je zbog slabljenja pandemije koronavirusa ukinuo niz mjera, iako maske nisu baš potpuno pale. Praktički od sutra u ponoć stavljamo izvan snage gotovo sve odluke stožera koje se tiču svih dosadašnjih ograničenja. Ostaje samo obveza korištenja maski za zaposlenike i pacijente u zdravstvenom sustavu i zaposlenike ustanova socijalne skrbi. Ko što želim posebno naglasiti, da nitko ne smije smatrati da ovim epidemija gotova. Virus je i dalje oko nas, poglavito stariji naši sugrađani, poglavito bolesni naši sugrađani i oni koji su imunokompromitirani i dalje moraju poštivati sve epidemiološke mjere i dalje moraju razmišljati o tome da naprave sve što je moguće za zaštitu svoga zdravlja, a najbolje je naravno što mogu napraviti cijepljenje. Mogu samo ponoviti da smo sretni, evo što svjedočimo
trenutku kada možemo ublažiti epidemiološke mjere, to morate biti sigurnije utemeljeno na znanstvenim i stručnim promišljanjima, ali isto tako moram napomenuti da nećemo prestati pratiti iz dana u dan dalje sve one epidemiološke parametre koji su nam bitni za daljnje postupanje i sa posebnim osvrtom na jesen. Poštovani gledatelji, Međunarodni dan zdravlja, s nama je ravnatelj Županijskog doma zdravlja, Marko Rađa. Ja vam želim lijep pozdrav i dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljima. I puno zdravlja i sreće odmah na početku svima. Hvala lipa, također i vama. I odmah na početku, samo jedan detalj. Mi praktički o zdravlju skoro 2 godine ne pričamo. Pričamo samo o bolesti. Pričamo samo o bolesti. Ovo ste jako dobro rekli. Ne pričamo o zdravlju, pričamo o bolesti. Evo danas je stožer svečano smanjio, dakle nacionalni stožer je svečano objavio smanjenje određenih mjera. COVID mjera, kako to komentirate? Evo na prvo. Pa s obzirom na brojke pozitivnih, s obzirom na izraženost teških oblika bolesti i simptoma, bilo je očekivano jer stvarno bez obzira na brojke koliko je ljudi zaraženo, broj osoba na bolničkom liječenju, na respiratoru i na kraju broj umrlih osoba je ipak bitno manji nego što je bio u prethodnim mjesecima, tako da je stvarno bilo očekivano. I s druge strane, dolazi ljepše vrijeme, druženje na otvorenim prostorima puno više nego u zatvorenim, tako da je to je jednostavno nekakva posljedica svega toga. A s druge strane, imam osjećaj sve ove mutacije virusa da u biti idu prema tome da ovo postane nekakva bolest koja je endemska, koja je prisutna u populaciji. Jedan dio ljudi će oboliti, jedan dio ljudi će razviti teže oblike bolesti, ali velika većina će praktički prolaziti kao sa prehladom. Ono što mi je jedino žao što nismo iskoristili mogućnost pa da se više ljudi cijepi i da prođe s ovim blažim oblicima bolesti, tako da, evo kažem, još uvijek postoji mogućnost za sve one koji se nisu cijepili, a šanse da se neko zarazi i dan danas postoje. Jer, kažem, ali možda ipak suma sumarum, kad zbrojimo sve, zapravo veliki broj procijepljenih ljudi, ne samo nas, nego i na svijetu, je doprinio tome da se na neki način i zaustavi taj tijek mutacija virusa, da se on ograniči i da se zapravo spusti na jednu razinu. Pa samim tim mislim da je i to odigralo veliku ulogu, iako se brojni antivakseri s tim neće složiti, ali eto, nek se ne slažu. Činjenica je da su prvi red obrane zapravo bili ljudi koji su se i procijepili. Jedan od prvih redova obrane, da. Ljudi koji se procijepili i oni koji su preboljeli. Da, nažalost, i oni koji su preboljeli. Nažalost, mi imamo u ove 2 godine jako velik broj ljudi koji je umro kao posljedica oboljevanja od korone i s druge strane imamo jako velik broj oni koji imaju ozbiljnije posljedice i post-covid simptome i sindrome. To nismo smjeli dozvoliti i nije trebao, te brojke nisu trebale biti tako velike. Ali evo, imamo to što imamo sada, pa imamo osjećaj unaprijed da će ipak biti malo bolje i lakše. Idemo sad na zdravlje, odnosno opet idemo na nekakve nedostatke kad je naše javno zdravlje, odnosno zdravlje svih nas u pitanju. Koliko vidimo u Hrvatskoj, najveći problem, dakle, imamo veliki problem sa povišenom tjelesnom kilažom, koja zapravo kasnije proizvodi probleme i kada je u pitanju dijabetes, i kada je u pitanju hipertenzija, i kada je u konačnici, kada su u pitanju bolesti krvno-žilnog sustava, bolesti srca. Što nam je činiti? Pa, evo, ja bih se za početak vratio korak unatrag. Da sve one alate koje imamo trenutno dostupne, da maksimalno iskoristimo. Kad to spominjem, onda na prvom mjestu mislim na nacionalne preventivne programe koje već imamo uhodane, prisutne. Međutim, žalosti me to što je na određen broj nacionalnih preventivnih programa odaziv skoro nikakav. Mi imamo 5 nacionalnih programa, rani probir raka dojke, probir na kolorektalni karcinom, na karcinom pluća, low dose CT, slabovidnost kod djece i PAPA testovi. Osim ranog probira na rak dojke, gdje je odaziv
od 65 do 75%, zavisi kako koja sredina. Ova ostala 4 programa su poprilično malen odaziv. Slabovidnost kod djece je polako se diže, međutim ova 3 su jednostavno kod ranog probira na karcinom debelog crijeva je odaziv niti 10%. I u biti koristim priliku pozvat sve one koji su dobili poziv na kućnu adresu da se odazovu tim preventivnim programima. A ovo što ste spomenuli, pitanje debljine, jednostavno došli smo kao društvo u jednu fazu razvoja kad su nekakve standardi, norme, ponašanje, stilovi života dovode do ovoga svega do čega dovodi. S druge strane, produženje životnog vijeka otvara mogućnost za razvoj i novih bolesti i bolesti kod puno većeg broja ljudi nego koji se javljale ako je životni vijek kraći. Ono što bi trebalo definitivno kao društvo povesti računa je pitanje rane prevencije i uvođenja djece, mladeži u svakodnevnu tjelesnu aktivnost. Sa tim preveniramo i pitanje debljine, a ako preveniramo taj dio, onda je posljedično i broj bolesti krvožilnog sustava, srčanih bolesti, puno drugih bolesti koje su povezane sa ovim jednim rizičnim faktorom. Da ne govorimo o dijabetes 2 i tako dalje. O dijabetesu, o svim tim drugim bolestima. Ali to je nešto što treba raditi od najranije životne dobi. Jer ono što je naš najveći problem, nisu pretili oni od 70-80 godina, već pretili oni od 5-6-10. Pretila djeca. Pogotovo vidimo i pojave pretilosti, odnosno povećane pretilosti djece, čak i na našim otocima gdje je tradicionalno mediteranska hrana i ishrana, o tome treba voditi računa. I evo za sam kraj, možda vrlo kratko, iako je vrlo važno, imali smo pandemiju 2 godine, sada imamo ratna iskustva tu u blizini praktično u Ukrajine i to se skupa što u nama pobuđuje taj PTSP. Što je sa mentalnim bolestima, mentalnim oboljenjima i kako se zapravo u tom post nekakvom traumatskom periodu nakon korona krize možemo nositi s tim? Pa imam osjećaj da se ljudi sve teže i teže nose. Sva pomoć se danas praktički sastoji od nekakvih psihofarmaka, anksiolitika, međutim, evo, na prvom mjestu koristim priliku pozvat medije da počnu pričat o lijepim stvarima, o pozitivnim stvarima, da jednostavno sve one negativnosti koje nas prate sa ovih drugih strana, a to su i pandemija, i izolacije, slab socijalni kontakt zadnje 2 godine, sad pojava ovih ratnih zbivanja, sve to podsjeća na ona zbivanja od prije 30 godina kod nas. To sve utječe na psihičko zdravlje ljudi i jednostavno imam osjećaj da smo, ono, kako se u žargonu kaže, puno lakši na okidaču, da jednostavno unutar društva da se ispoljavaju puno negativnosti. S druge strane, ako se počne pričati puno više o ovim pozitivnim i boljim stvarima, s druge strane, ako se ljudi odluče na stručnu, psihološku i pomoć, pa na kraju krajeva ako treba i posezanje za anksioliticima ili psihofarmacima, da bi mogli se nositi sa ovim problemom koji je očigledno jedan, ne samo naš lokalno, već je u biti globalni problem. Ja vam se zahvaljujem na ovom kratkom razgovoru i što drugo reći, neko zdravi i veseli bili. Hvala vama. I isto ćemo reći našim poštovanim gledateljima u tom tonu. Nastavimo i dalje. Zdravi i veseli bili. Hvala. Povodom Svjetskog dana zdravlja upriličio se obilazak Centra za socijalnu inkluziju u Trogiru koji se provodi u partnerstvu grada i Udruge tjelesnih invalida TOMS. Donosimo atmosferu iz Trogirskog vrtića za odrasle. Centar za socijalnu inkluziju u Trogiru dočekan je širom otvorenih ruku, od milja nazvan vrtić za odrasle. I doista je tako, pisanje, crtanje, pjevanje i druženje, sve na jednom mjestu. Posluga je lipa, dobra, brinu se od nami, hrana je odlična, po želji moramo tražiti što hoćemo. Uču nas crtat kad džake, uču nas i pjevat, uču nas i šalt i sve skupa. I svi smo ovdje zadovoljni i sretni
Ova jedna, ona druga, ona treća, četvrta, super na nje. Odlično. Osjećam se super, hrana mi je kao u italijanskom restoranu, mama mia super je kao da kuva italijanske mame, tu je super hrana. I osoblje da ne spominjem. Pravimo vježbe, što za nas to veliko znači, vježbe. To je zahvalnost veliko za to vježbe. I ovdje za vježbe imamo fine zakusku. Ova hrana, ručak ovdje, ja puno zahvaljujem. Korisnici su redom zadovoljni, dokazuju i redoviti dolasci. Svi naši korisnici koji nam tu svakodnevno dolaze uživaju u svim kreativnim, na kraju krajeva edukativno kreativnim radionicama, daju sve od sebe, često kažu da je ovo za njih kao vrtić na početku života i sad u starijoj dobi, znači ispunimo im dane, popričamo s njima, imaju topli obrok, popijemo kavu, izađemo u šetnju, tako da stvarno projekt hvale vrijedan. Korisnici nam svakodnevno dolaze u istom broju, oduševljeni su radom boravka i nadaju se da će biti nastavka. Projekt financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda, a provodi se u partnerstvu grada Trogira i udruge TOMS. Radi se o podizanju kvalitete života starijih osoba i osoba s invaliditetom. Drago nam da je dan ovakvim sadržajem podižemo standard života onih najpotrebnijih u gradu Trogira. Cjelokupni projekt uključeno je preko 80 korisnika starije životne dobi. Neki od njih koriste uslugu pomoći u kući, drugi koriste uslugu dnevnog boravka. Dosta korisnika koriste uslugu fizikalne terapije ovdje u našem prostoru, kao i kod svojih kuća, korisnici koji su teže pokretni ili su nepokretni. Ako interes bude rastao, ideja će se širiti. Za početak na nama je da osiguramo da barem dio aktivnosti iz ovog projekta postanu održive na način da se kontinuirano odvijaju. Jasno, ako uspijemo i možda na više lokacija održavati ovakav projekt dnevnog boravka za starije osobe. Nedavno smo se kolege i ja vratili sa studijskog putovanja u Budimpeštu, gdje smo vidjeli zapravo njihov model brige za starije osobe u lokalnoj zajednici. On je vrlo sličan ovome. Od osiguranog prijevoza, toplog obroka do radionica ističe se usluga fizikalne terapije. Pa jako je nužno, zato što starije osobe općenito se manje kreću. Većina korisnika koja dolazi ovdje u svojim domovima provode, ne znam, gledajući televiziju, možda čitajući novine, rijetko ko od njih napravi nekakvu aktivnost sa svojim tijelom, tako da im je tijelo vježba više nego potrebna. Onda se sa korisnicima dnevnog boravka svako jutro se provodi grupna fizikalna terapija, znači različite vježbe sa rekvizitima, bez rekvizita. S rekvizitima je uvijek zanimljivije, pa im to uvijek bude super. Jer čim se lopta uključi, odmah je i veselje. Tako da to osim jedne fizičke komponente ima i psihičku komponentu, jer se naravno svi puno bolje osjećaju nakon vježbanja. A osim grupnih fizikalnih terapija provodimo i individualne, znači ovdje u ovom prostoru, ovisno o tome šta korisnicima je, na primjer ako neko ima problema sa donjim ekstremitetima ili gornjim, ono, ovisno o njihovim individualnim potrebama provodimo individualne terapije ovdje. Također imamo ova dva aparata za ultrazvučnu terapiju i magnetoterapiju. Svakako mogućnost je puno. Svi zainteresirani iz grada Trogira, dođite na vrata centra na adresu cesta doktora Franje Tuđmana 18 i kvalitetno provedite svoje slobodno vrijeme. Povodom odlaska košarkaškog velikana Petra Skansija, u dvorani Gripe održan je komemorativni skup u organizaciji KK Splita i Hrvatskog košarkaškog saveza. Petar Skansi prvi je trener s kojim je hrvatska košarkaška reprezentacija osvojila srebro na olimpijskim igrama u Barceloni 1992. godine. Nažalost, naš PR je otišao, ali evo, ja bih iskoristio priliku prije svega da izrazim sućut obitelji, prijateljima, svim onim koji su bili bliski s PR-om u ime Hrvatskog košarkaškog saveza i svoje osobno ime. Tužan je dan, bez obzira na situaciju kroz koju je Pere prolazio, ali što se tiče Pere kao igrača, trenera, čovjeka, mislim da je on to sve pokazao kroz svoju karijeru. A ja se mogu osvrnuti na to finale u Barceloni, koji je stvarno jedan od možda najjačih sportskih dostignuća u Hrvatskoj državi i to će biti zlatnim slovima upisano u sve knjige hrvatskog sporta. Pere kao trener
ujedinio jednu stvar koju sam ja rijetko viđao kod svoju karijeru, a to je svoju bogatu igračku karijeru, iskustvo i trenersko. I nama kao mlađim igračima u to vrijeme puno pomagao, puno pričao. Znao je kad treba potapšati, kad treba dignuti glas, ali uvijek bio iskren i uvijek je govorio ono što misli. Gorostas sa splitskih Gripa, sa svojih 3614 koševa za jugoplastiku te 5 odličja sa olimpijskih, europskih i svjetskih prvenstava, uvelike je zadužio hrvatski sport. Najveći je ili jedan od najvećih svakako je gospodin Petar Skansi. To je čovjek koji je na neki način utemeljio ili sad kao put razvoja kluba i ostaće vječno pitanje, na sreću na koje mi nikad nećemo znati odgovor, što bi zapravo bilo da on nije odabrao košarku kao svoj sport. Kroz svoje djelovanje zaslužan je za brojne generacije mladih košarkaša, a nakon igračke i trenerske karijere dao je svoj obol kroz funkciju ministra za sport, gdje je na još jedan poseban način dao doprinos razvoju i boljitku hrvatskog sporta. Bio je to dan pun obrata, poštovani gledatelji, vidjet ćemo sutra hoće li biti obrat, sunovrat ili nešto treće. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja.